predstavnicima, dragi predstavnici medija, kolegice, kolege, izvođači radova i svi koji ste doprinijeli ovom završetku ovog velebnog objekta. Znate i sami zbog čega smo jako zahvalni, ali i ponosni na ovaj objekt. Naime, mi smo samo u prošle godine imali 2600 intervencija naših hvatača iz Dumovca na životinjama grada Zagreba, od toga je 60% otpada na divlje životinje svih mogućih vrsta, od zaštićenih, egzotičnih, do goluba i vrane i svega onoga što možete vidjeti. Izuzetno smo zahvalni Ministarstvu regionalnog razvoja, zatim Fondu za zaštitu okoliša i naravno najviše gradu Zagrebu u smislu financiranja ovog svega i EU fondovima. I ono što nam je bio premali kapacitet u samom zoološkom vrtu, sada vidjet ćete, na kraju ćemo ići u obilazak, smo u potpunosti ispunili, a moći ćemo i dalje raditi na onome što nam je najdraže uvijek, a to je brinuti se o zaštićenim hrvatskim vrstama. Ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije gospodina Erlića, te isto tako ravnatelja zoološkog vrta gospodina Skoka, sve kolege iz gradske uprave, a posebice iz gradskog ureda za gospodarstvo koje su i najviše radili na ovom projektu. Evo, prije tjedan dana smo otvarali oporabilište građevnog materijala, isto tako suradnja sa Ministarstvom regionalnog razvoja i EU fondova i Ministarstvom graditeljstva vezano za obnovu od potresa i povlačenje novca iz Fonda solidarnosti. A danas otvaramo oporabilište, znači prošli tjedan oporabilište, danas oporabilište za divlje životinje, ali kao što ste čuli, a kao što ćete moći uskoro vidjeti, ne samo za divlje životinje, nego isto tako i karantena za pse. I evo, to je projekt koji smo obišli radove, čini mi se, prošle godine, ako se dobro sjećam. I doista mi je drago, i evo, čestitam izvođačima još jednom, koji su uspjeli ovaj objekt završiti prije roka. I to 4 mjeseca prije roka. Na čemu iskreno zahvaljujem. Dan svima, sve skupa srdečno pozdravljam. Evo, pozdravljam prije svega naravno načelnika, sve vaš ovdje zaslužne za realizaciju ovog projekta, prije svega naravno ravnatelja zoološkog vrta, sve djelatnike koji su sudjelovali na realizaciji ovog vrijednog projekta. Drago mi je da smo danas tu i da se ovaj projekt uspio realizirati. On je plod jedne suradnje naravno države, grada Zagreba i javne ustanove zoološkog vrta na realizaciji ovoga projekta. Sve tri faze ovoga projekta, moram to objasniti, dakle, riječ je o tri faze projekta u kojem se kroz prvu fazu ulagalo u sami zoološki vrt, najatraktivniji, najvrijedniji hrvatski zoološki vrt u Maksimiru, zajedno u suradnji, dakle, zoološkog vrta javne ustanove Maksimir, naravno i grada Zagreba i vlade, gdje je uloženo u sva ta tri projekta, ovo je treća faza, preko 7 milijuna eura europskih sredstava plus naravno sufinanciranje koje ide od strane grada Zagreba i onda od vlade ponovo preko fonda za sufinanciranje. To je izniman uspjeh realizacije samog ovoga projekta. Mislim da smo dobili osim ovoga oporavilišta uistinu kvalitetno, vrijedno, zaštićenu i prirodnu baštinu, a ovime sad jedan dodatni doprinos u okvirima zaštite ugroženih i vrsta i onih divljih životinja se za njih dobila skloništa, oporavilište, kako naravno treba imati jedan suvremeni grad poput Zagreba.